Prestanite štititi silovatelje, zapravo poruka svima odgovorima od Ministarstva zdravstva do Hrvatske liječničke komore i samog KBC-a Osijek, zapravo i svim institucijama koje nisu poduzele konkretne korake kako bi žene, pacijentice u nekim narednim trenucima zapravo zaštitile od osoba koje su počinile kazneno djelo silovanja. Mislim da je poruka sasvim jasna i mislim da su vrlo jasni ono nekakvi naši zahtjevi, a to je da ako u javnoj bolnici radi osoba protiv koje je podignuta optužnica protiv kazneno djelo silovanja, i ako ista ta osoba nepravomoćno osuđena nad ženama koje ih dodatno zastrašuje i ponižava u trenucima kada nam je potrebno, postoje se ne provode dosljedno. Institucije, umjesto da štite žrtve, često štite nasilnike. Primjeri su mnogobrojni. Silovatelji i tani nasilje i kaznena djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta. Silovatelje i nasilnike. Te njihovu strogu provedbu. Također tražimo transparentnost u sudskim postupcima i javno objavljivanje presuda za nasilje nad ženama, uključujući slučajeve femicida.